Mirovine u rujnu rastu za 6%, no rastu i troškovi života. Građani mirovinama nezadovoljni, bile one napisane u kunama ili eurima. Gužve do i od Elafita standardna su pojava u ljetnim mjesecima. Brod Dora ima manje kapaciteta od Postire. Čak 5 ulaznih transfera u malo nogometnom klubu Skver ovog ljeta, momčadi Antuna Bačića, priključio se još jedan povratnik u klub. Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Mirovine će od rujna porasti za 6%, točnije od 150 do 210 kuna za najbrojniju skupinu umirovljenika čija se mirovina kreće između 2,5 i 3,5 tisuće kuna. U isto vrijeme plaće i mirovine bit će izražene i u eurima. Dobre vijesti. Rujan sa sobom donosi povećanje mirovina za najmanje 6%. No je li ovo povećanje u državi gdje se od mirovine jedva živi, gdje troškovi života svakodnevno rastu, uopće dovoljno? Kako uspijemo preživiti? Evo ovako, zato što puno radimo. I onda nekako sastavimo kraj s krajima, inače od mirovine se ne može živjeti. A bez rada nema ništa. S mirovinom šta ima? 1,5 kuna mirovine šta ima? I to mi od pokojnjega muža. Šta je to? I to je od... Nisam ja dočekao. On je... Nije dočekao on. Eto ti. Pa nemam baš malo. Onda mogu. A i sama sam. Eto. S ovim povećanjem prosječna će radnička mirovina u rujnu biti oko 3200 kuna, no razloga za slavlje nema puno. To nije nikakav rast, to je tek usklađivanje, ako je uopće i usklađivanje. Pravo rješenje za da što manje umirovljenika bude u zoni siromaštva i žive u siromaštvu je drugačija formula izračuna mirovina, odnosno paket mjera za ove umirovljenike koji imaju određenu takvu nisku malu mirovinu. Zato je Hrvatska stranka umirovljenika pokrenula cijeli paket tih mjera, dali smo prijedlog vladi i očekujemo da se to uvaži. Riječ je o rastu od 150 do 210 kuna za najbrojniju skupinu umirovljenika, čija se mirovina kreće između 2500 i 3500 kuna. Prosječna mirovina isplaćena u srpnju bila oko 2700 kuna, a od ovog rujna i mirovine se također pišu u kunama i eurima. Pa ja mislim da će to time se pokazati jedna riječ koju ne volim reći, a to je jad upravo, kad se to izrazi u eurima, bit će to smiješno, zaista, zaista će biti smiješno, a da ne kažem da će izazvati velike u glavama tih ljudi zbrku, dodatnu zbrku, dio njih još uvijek nije se prilagodio ni na sve ovo i sad kad počnu ti preračuni, ti euri, to mene zaista bojim se što će se sve događati. A što, nema što preračunati, 300 eura, to je niti toliko. Poljoprivredna je mirovina 250, 270 eura u vrglavi. O, majko moja, to, ko će ti to znat? To mi je najgore što može. Grozno. Ko će ti to... Niste preračunali? Nisam. Prosječna mirovina, dakle, trebala bi biti oko 3200 kuna ili oko 420 eura. I dok smo od mnogih danas čuli bolje išta nego ništa, jasno je kako će rijetko koga ove brojke stvarno usrećiti. Prošlotjedne gužve ispred Jadrolinije nastale su zbog kvara na brodu za Bari, no zabilježene su i gužve za Elafite. To nije rijetka pojava u sezoni, posebno u najfrekventnijem dijelu ljeta. Provjerili smo kakvo je danas stanje na putu do i od Elafita. Ovako je to izgledalo pred produženi vikend. Za redove ispred Jadrolinije kriv je pokvareni brod za Bari. Problem je nastao kada su se iskrcani putnici broda za Bari pomiješali s putnicima za Elafite. Stanovnika Elafita Mira Bronzića takve gužve ne začuđuju, jer kaže to je standardna ljetna pojava. Gužve su se pojačale i nakon dolaska broda Dora koji mijenja Postiru. Ovo što se dogodilo je uzrokovano jer je Dora manji kapaciteta od Postire i jednostavno zbog toga se dogodilo da je ostajalo par ljudi na rivi.
Ono što je dobro je što je napravljeno da je odvojen teretni od pomorskog, odnosno od putničkog prometa i da sad sav teret ide sa trajektnom linijom koja sad je malo usporena jer staje na sva tri otoka pa malo duže se ide do Šipana, odnosno pa i do samog Lopuda, jer dok se iskrca Koločep i dok se iskrca Lopud tek onda dolazi Šipan i jednostavno Dora sad je brod koji ne krca više teret. A to je čak i dobro, ali ona je brod koji se pokazalo da kapacitetom ne može baš zadovoljiti ove neke najfrekventnije dane. A najfrekventniji dani su u srcu sezone od 15. srpnja do 15. kolovoza, a posebno su gužve pojačane pred blagdane i praznike. Kako kaže Bronzić, gužve bi se smanjile kada bi brod imao više kapaciteta, no smatra kako ni Postira nije idealno trajno rješenje. Neću reći zabrinjavajuće, ali što je važnije, to je brod koji neće moći svojim maritivnim sposobnostima vrlo vjerovatno zadovoljit uvjete zimske plovidbe, pa evo, kao što čujemo, vraća nam se Postira, to negdje u 9. mjesecu, nije vijest koja se baš s oduševljenjem čeka na Elafitima, zato što je to jednostavno brod koji je trebao prestati voziti ne jučer, nego u prošlom stoljeću. I onda uz obilje turista koji putuju prema Elafitima, veliki je broj domaćih koji idu na ona dnevna kupanja na Lopud i zbog toga se to najviše događa. To bi se sve možda moglo riješiti vrlo jednostavno, kad bi se uvela možda jedna posebna linija koja bi vozila na Lopud, samo na Lopud kupače i vraćala kupače nazad. Nakon što su se prošli tjedan stvarale ogromne gužve ispred Jadrolinije kako bi se kupile karte upravo za ovaj brod za Elafite, danas je situacija potpuno drugačija. Turisti su bili vrlo zadovoljni današnjim prijevozom od Elafita do Gruža. Bilo je jako lijepo putovanje, stvarno prelijepo. Moja sestra se tamo udaje. Prvi put putujem ovim brodom za Elafite i prelijepo je. Jedva se čekam vratiti sutra na vjenčanje tamo. Ne, nije. Lijepo je raspoređeno, sve organizirano, savršeno. Ne, nije bilo gužve. Ima jako puno mjesta i klima je unutra. Bilo je jako ugodno putovati. Ovo nam je prvi put da putujemo Dorom. Putovali smo već na Elafite, ali s drugim brodom prošli tjedan. Danas je putovanje od Elafita do Gruža prošlo bez gužvi, no kako to i inače biva, s vikendom se može očekivati veći broj putnika. A zima bi u zračnoj luci trebala biti nešto zaposlenija. Vraćaju se neke linije kojih dugo nije bilo, a provjerili smo i koliko je dobra sezona utjecala na planove za zimu. Iznenađujuće uspješnu sezonu ovo ljeto mnogi već komentiraju i dok su brojke u smještajima, restoranima i plažama svakako dobre, i u zračnoj luci Dubrovnik nižu se uspjesi. U odnosu na 2019. mi smo sada od druge polovice sedmog mjeseca otprilike na nekakvih 82%. Ta tendencija se nastavila i u cijelom osmom mjesecu, još uvijek traje. Također najave za 9. mjesec odlične, tako da u ovom smislu ako ova tendencija ostane koju sad svjedočimo, moći ćemo biti zadovoljni i sa 7. mjesecom smo mi zaključili na 1.115.000 putnika, a negdje tijekom 10. mjeseca očekujemo čak da bi mogli preći 2 miliona putnika, tako da smo ovdje. Već tradicionalno britansko tržište u zračnoj luci je najjače, iza njih su Njemačka i Španjolska, a i direktna linija sa SAD-om igra važnu ulogu. On ima dakle, 4 puta tjedno fantastičnu popunjenost, 92-95% ovisi leta do leta, tako da zaista tu možemo biti zadovoljni. Ali ovo što se tiče, de facto cijela Europa je pokrivena. Obzirom na uspješnu sezonu i na zimu se optimistično gleda. Govori se čak i o tome kako nakon gotovo 3 godine bez zimskih letova, British Airways planira ponovno uvesti letove između Londona i Dubrovnika. Mi imamo najave od aviokompanije, one su preliminarne, naravno može doći do određenih korekcija i određenih promjena, tako da za sada imamo najavljene linije i za Barcelonu, i za Istanbul, i za Atenu, i također ima ovo kao slična vijest za London, Britisha, međutim, naravno to je stvar aviokompanijama i te najave su podložne promjenama. Mi se nadamo da će one ostati takve kakve jesu. I tu želim dodati još da imamo najavu povratka charter letova, dakle Free Bird, koji bi trebali letiti svaki dan i većinom su to destinacije sa njemačkog tržišta.
Ljeto još nije gotovo, tako da posla u sezoni još ima, a i ovu zimu zračna luka bit će glavna poveznica grada s ostatkom svijeta. Početkom srpnja na predjelu Nove Mokošice i Donjeg Obuljena u tri navrata došlo je do požara. Riječ je o ljudskom faktoru te je priveden hrvatski državljanin. Mirela Zijedić. Sezona požara, nažalost, još uvijek nije pri kraju. Dok je prije dva dana u Dubrovačkom primorju udar groma izazvao požar, prošli mjesec na području Mokošice također je došao do požara. Tako je, dakle, radi se o kaznenom djelu, dovođenju u opasnost života i imovine opće opasnom radnjom ili sredstvom. Evo, prije svega možda samo da malo pojasnim vašim gledateljima, dakle, očevidi požara, mjesta događaja su vrlo zahtjevni budući da svi dokazi izgore. Tako da se radi o najzahtjevnijim očevidima koje policija provodi. Svi požari koji su bili posljednjih nekoliko tjedana, nažalost, evo, nemali broj, policija na svakom tom mjestu događaja provodi očevide i pokušava naravno pronaći tragove koji će utvrditi je li do požara došlo iz nekog tehničkog razloga ili je došlo do namjernog potpaljivanja požara ili je došlo do nekog ljudskog nemara. Požar na području Mokošice i Donjeg Obuljena je ipak izazvan potpaljivanjem. Što se tiče konkretnog slučaja, evo, kriminalističkim istraživanjem kojeg su zajednički provele služba kriminalističke policije, ove policijske uprave i policijske postaje Dubrovnik, utvrđeno je da je muškarac u dobi od 28 godina od 5. do 7. kolovoza ove godine na tri različite lokacije u Novoj Mokošici namjerno izazvao požar i on je nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja uz kaznenu prijavu doveden pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave. Svaki daljni postupak je u ingerenciji pravosuđa, a Općinsko državno odvjetništvo u Dubrovniku je nakon ispitivanja podnijelo prijedlog za određivanje istražnog zatvora protiv osumnjičenika zbog opasnosti od ponavljanja istovrsnih kaznenih djela. Iz policijske uprave izdano je upozorenje roditeljima da ne ostavljaju djecu samu u automobilima. Problem je to na koji se skreće pozornost, pogotovo tijekom toplijih mjeseci. Iako na području ove policijske uprave nisu zabilježeni slučajevi stradavanja djece ostavljene u vozilima zbog dehidracije, takva stradavanja zabilježena su u drugim dijelovima Republike Hrvatske, zbog čega su u cilju prevencije takvih slučajeva policijski službenici postaje prometne policije Dubrovnik tijekom ljeta građanima dijelili letke u kojima se osim kaznene odgovornosti roditelja i drugih osoba koje brinu o djeci nalaze i preporuke stručnih osoba. Letak je u tu svrhu izradilo Ministarstvo unutarnjih poslova u suradnji s nastavnim zavodom za javno zdravstvo. Obzirom da su se takva stradavanja događala i ranije, potrebno je kontinuirano osvješćivati i upozoravati roditelji i sve koji se brinu o djeci da postoje rizici opasnosti od izlaganja djece suncu i visokim temperaturama. Također, veliki broj građana u vozilu prevozi kućne ljubimce, te je potrebno računa voditi o njima jer odgovornom ponašanju vlasnika ovisi njihov život. Ostavljanjem djeteta bez nadzora u zatvorenom vozilu grubo se zanemaruje i zlostavlja dijete, što predstavlja obilježje kaznenog djela povrede djetetovih prava. Posljedice mogu biti smrt djeteta ili teško narušeno zdravlje. Odgovorna osoba kaznit će se za počinjenje težeg oblika kaznenog djela, za što je propisana kazna zatvora od 1 do 15 godina. U posljednja 24 sata imamo 771 novi slučaj zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 6.427. Među njima je 657 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 29 pacijenata. Preminulo je 8 osoba. Uz izložbu Istina suvremene fotografkinje Mare Bratoš u Umjetničkoj se galeriji danas održala dječja radionica Mala škola fotografije. Mara Bratoš i muzejska pedagoginja Ivona Šimunović malene su kreativce uvele u svijet fotografije. Radionica Mala škola fotografije okupila je znatiželjne osnovnoškolce kako bi naučili osnovne tehnike fotografiranja. Osim učenja, djeca su imala priliku i razgledati izložbu Istina Mare Bratoš. Sviđa mi se zato što su sva djela bila nekako čudno lijepa, da su, nisu bila kao sve druge slike, nego su baš bile po nečemu posebne. Meni je bilo najzanimljivije kako struktura sve te dijela, zašto ono, prvo je bila majka, onda je bila dijete u trbuh, onda je bilo dijete
i pokazivala je ljubav, pa to mi je zanimljivo kako ide od jednog do drugom. Kroz izložbu ih je vodila sama autorica izložbe Mara Bratoš, koja je usput odgovarala na zanimljiva pitanja djece. Izložba Istina pokazuje presjek od 27 godina mog rada. 6 serija fotografija je zastupljeno na toj izložbi i od 1995. do sad 22. Pokazuje proces mijenjanja ženskog tijela, sazrijevanja jedne osobe na jedan vrlo iskren način i zato se zove Istina. S obzirom da je riječ o radionici, za djecu je osmišljen niz poučnih zadataka. Svi znamo da je fotografija danas bliža nego ikad sa mobitelom i to nešto ćemo ih naučiti. A na kraju same radionice oni će se upoznati sa Polaroid fotografijama, izrađivat će svoje Polaroid fotografije koje ćemo izložiti tu i bit će izložene do kraja izložbe Istina. Djeca su bila puna znanja koja su rado podijelila. Pa rekao bi, na primjer, osvjetljenje, kako točno trebamo stati u prostor tako da na svijetu može dobro osvjetiti, kako bi dobro radila slika, kako bi dobro ispala. To bi vjerojatno rekao, a isto mi je, na primjer, naučio sam što je akt, a to je, to je golo tijelo i to nisam znao prije i sad super, baš sam naučio nešto. Pa da kod slika koje se nazivaju portreti trebamo ne okrenuti se leđima prema prozoru, nego da prozor osvjetljuje lice pa bi to bilo korisno za fotografiranje. Djeca su na radionici mogla naučiti fotografirati portretnu fotografiju, a s obzirom da je danas fotografija aktualnija nego ikada, znanje o tome kako uhvatiti dobar kadar nije na odmet. Imali su priliku napraviti svoje Polaroid fotografije koje će u muzeju biti izložene do kraja izložbe, a izložba ostaje otvorena do 4. rujna. Izložba pod nazivom 70 godina u službi baštine u organizaciji Društva prijatelja Dubrovačke starine otvorena je sinoć u Palači Sponza. Društvo prijatelja Dubrovačke starine, koje je 1952. godine predano radi na očuvanju, zbrinjavanju i promicanju bogate kulturno-povijesne baštine Dubrovačkog područja, prigodnom izložbom pod nazivom 70 godina u službi baštine obilježava visoku obljetnicu svog djelovanja. Otvarajući izložbu, ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek izrazila je ponos sustavnom građanskom i institucionalnom brigom za vrijednu Dubrovačku baštinu, koja posebice dolazi do izražaja u ovoj važnoj obljetničkoj godini za Dubrovnik, u koju uz obilježavanje 750 godina Dubrovačkog statuta te 150 godina Dubrovačkih muzeja i Društvo prijatelja Dubrovačke starine slavi svojih 70 godina djelovanja. Istaknula je kako je Društvo prijatelja Dubrovačke starine po svojoj tradiciji i kontinuitetu u Hrvatskoj jedinstveno građansko volontersko društvo posvećeno čuvanju kulturne baštine, koje je brigu našem bogatom nasljedstvu širilo kroz cijelu zajednicu. Uz ministricu okupljenima se obratio župan Dubrovačko-neretvanske županije Nikola Dobroslavić, dubrovački gradonačelnik Mato Franković te predsjednik Društva prijatelja Dubrovačke starine Vedran Kosović. 6 mladih atletičara Dubrovačkog kluba nastupilo je za hrvatsku reprezentaciju na natjecanju Unlimited Games u Krakovu. Vratili su se s medaljom oko vrata. Osvojili su broncu u štafeti 80x200. O tome, ali i ostalim atletskim temama, razgovaramo u emisiji na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti. Gost je trener Dubrovačkog kluba Vedat Žugum, a donosimo i razgovor s mladim atletičarima. To je koncept Kids Athleticsa gdje smo imali u ova 3 dana 10 tih igara, to jest atletska trčanja, bacanje i skakanje, sličan je taj program. Nisu bile zadnje 2-3 godine zbog, znamo, COVID pandemije. Ovu godinu su bile i bile su tu u Poljskoj, u Krakovu, malo daleko, ali evo, stigli smo i odradili smo sve kako treba. Nakon što su završila državna prvenstva, Hrvatski atletski savez objavio je spisak djece po HAS-ovim tablicama, spisak najuspješnije djece po najboljim rezultatima koja će ići tu. Mi smo izabrani, ja isto kao trener što je dobio nagradu kao najbolji trener ove godine za mlađe kategorije. Bio sam na spisku, pošli smo i predstavljali smo hrvatsku atletsku reprezentaciju, odradili smo ta 3 dana jako dobro i evo, zadovoljni smo i nismo i očekivali jer nismo malo znali taj koncept štafete ni kako ćemo, da li će biti medalja i na kraju kad smo sve to i mi upoznati s njime, odradili smo sve to kako treba i evo, donijeli broncu u Dubrovnik. Nogometaši Hajduka doputovali su u Valenciju gdje ih sutra očekuje prvi susret play-offa za ulazak u konferencijsku ligu.
Trener Valdas Dambrauskas na put je poveo 23 igrača, a u odnosu na susret protiv Vitorije, s momčadi su otputovali Nikola Kalinić i Marko Fossati. Let do grada smještanog na obali Sredozemnog mora trajao je ukupno 2 sata i 40 minuta, a tamo ih je dočekala temperatura zraka od 30 stupnjeva, koliko će biti i sutra za vrijeme utakmice. Hajdukovci će danas odraditi službeni trening na stadionu Levante Ciutat de Valencia, gdje će Villarreal biti domaćin ovog dvoboja, s obzirom da je njihov stadion u renovaciji. Susret se igra sutra od 20 sati i 45 minuta. Veselimo se utakmici. Ova utakmica je nešto na čemu smo radili cijele prošle sezone i ovog početnog dijela trenutne sezone. Znamo dobro koji je naš protivnik, njihove stvarno dobre kvalitete. Pokušavamo se što bolje spremiti za njih i odigrati najbolju utakmicu do sada. Iza nas je taj neugodan poraz u Zagrebu, u derbiju hrvatskog nogometa protiv Dinama. Imali smo samo dva dana između dvije utakmice, profesionalci smo, ne smijemo se previše osvrtati na to. Sigurno ste uspjeli malo i analizirati greške iz tog susreta na Maksimiru. Baš tako, svako od nas pojedinačno i svi zajedno ekipno analizirati, dati sve od sebe i ispraviti te pogreške. Nije lijepo izgubiti, ali izvući iz ovog najpozitivnije i sa svim tim nekim težim i ljepšim trenucima odigrati dobru utakmicu u četvrtak i izvući pozitivan rezultat. Sudeći po ljetnom prijelaznom roku u malonogometnom klubu Skver u oči nove sezone, ambicija je jasna. Napad na titulu prvaka Hrvatske. Jutros je predstavljeno još jedno pojačanje, ukupno peto za sezonu 2022-2023. Redove dubrovačkog kluba ovog ljeta napustila su dva igrača. Marko Kuraja karijeru nastavlja u Olmisumu, a put novih izazova krenut će i Argentinac Facundo Gasman. Njihovi odlasci za sada su nadoknađeni s čak 5 sjajnih ulaznih transfera. Crveno-plavi dres u novoj sezoni tako će nositi povratnici u klub Dario Marinović i vratar Zoran Primić. Novi igrači u momčadi Antuna Bačića su i Denis Totošković i Luka Tešija, a jutros je na službenoj Facebook stranici objavljeno kako se u Skver vraća i 25-godišnji Dubrovčanin Mateo Kljunak, koji je do sada igrao za Splitski Univerzitas. Pozdrav ekipa, ja sam Mateo Kljunak, bivši igrač Univerzitasa iz Splita. Evo sada već povratnik u Skver i veselim se jako tome. Nadam se da će nas i ove godine tribine podržati u velikom broju i da će ova sezona biti jako uspješna. U nastavku vijesti donosimo vam pregled servisnih informacija. Ostanite s nama. Parking Gradac i ulica Dom Frana Bulića bit će nedostupni za parkiranje vozila i to zbog nastupa folklornog ansambla Linđo iz programa Dubrovačkih ljetnih igara, a parkiranje će biti onemogućeno na dan 19. kolovoza u periodu od 19 sati do ponoća. Također radi potreba proba i realizacije predstave Genijalna prijateljica, također iz programa Dubrovačkih ljetnih igara, parkiranje će biti onemogućeno i na dane 22., 23. i 24. kolovoza, također u periodu od 19 sati do ponoća, izvijestili su iz sanitata. Zbog planiranih radova na niskonaponskoj mreži napajano iz trafostanice Ljubač, u četvrtak 18. kolovoza bit će obustavljena isporuka električne energije u naselju Ljubač u vremenu od 8.30 do 15 sati. Zbog planiranih radova na niskonaponskoj mreži napajano iz trafostanice Orašac 1, u petak 19. kolovoza bit će obustavljena isporuka električne energije u ulicama Čerijan od kućnog broja 5 do kućnog broja 11, kućni broj 24 i predio Obrovo u vremenu od 8.30 do 15 sati. Zbog planiranih radova na niskonaponskoj mreži napajano iz trafostanice Zatom Veliki, također u petak 19. kolovoza bit će obustavljena isporuka električne energije u ulicama Gomila od kućnog broja 3 do kućnog broja 7, samo neparni brojevi, te od kućnog broja 12B do kućnog broja 22, samo parni brojevi, i to u vremenu od 8.30 do 14 sati.
Dežurna ljekarna je Gruž. Za okruživanje nominale u konverziji će zahtijevati izmjene temeljnog kapitala, više u poslovnim vijestima. Zakonom o uvođenju eura kao službene valute u Hrvatskoj uređena su i opća pravila za preračunavanje temeljnog kapitala te nominalne vrijednosti dionice i poslovnih udjela društava kapitala. Početkom mjeseca otvorena je javna rasprava za izmjene i dopune Zakona o trgovačkim društvima s prijedlogom konkretnih pravila za postupanje s vrijednostima dionica, udjela i temeljnog kapitala. Primjerice, društvo čija dionica ima nominalni iznos od 10 kuna, odnosno oko 1,33 eura, morat će izvršiti konverziju bilo povećanjem temeljnog kapitala na iznos od 2 eura po dionici, dakle za više od 50%, ili smanjenjem temeljnog kapitala na iznos od 1 eura po dionici ili za gotovo 25%. Povratak ljudi na mjesec već se dugo planira, a NASA je ovih dana napravila još jedan korak naprijed prema ostvarenju ovog cilja. NASA-ina divovska mjesečeva raketa Space Launch System započela je svoje višesatno sporo putovanje prema lansirnoj rampi, dok se priprema za prvo probno lansiranje prema mjesecu za nešto manje od 2 tjedna. Raketa visoka 98 metara trebala bi 29. kolovoza krenuti u svoju prvu misiju svemir bez ljudske posade. Biće to ključno dugo odgađano demonstracijsko putovanje na mjesec za NASA-in program Artemis, projekt Sjedinjenih Država, vrijedan više milijardi dolara za povratak ljudi na površinu mjeseca kao pripremu za buduće misije na Mars. Space Launch System, čiji je razvoj tijekom proteklog desetljeća vodio Boeing Co., izašao je iz svoje montažne zgrade u NASA-inom svemirskom centru Kennedy na Floridi i započeo je svoj put dug 6 km do lansirne rampe, krećući se brzinom manjom od 1 km na sat. Na vrhu rakete nalazi se NASA-ina astronautska kapsula Orion, dizajnirana za odvajanje od rakete u svemiru i prijevoz ljudi prema mjesecu. Za misiju 29. kolovoza, nazvanu Artemis 1, kapsula Orion lansirat će se na vrhu Space Launch Systema bez ljudske posade i kružiti oko mjeseca prije nego što se vrati na Zemlju, gdje će se spustiti u ocean 42 dana kasnije. Ako loše vrijeme ili tehnički problemi dovedu do odgode lansiranja 29. kolovoza, NASA ima rezervne datume lansiranja 2. i 5. rujna. I dalje nas prati sunčano vrijeme i visoke temperature. Promjenjivo ponovno krajem tjedna. Vremenska prognoza. Vrijeme danas sunčano, mjestimice s malom do umjerenom naoblakom. Sredinom dana i poslije podne slabi umjeren jugozapadni i zapadni vjetar, prema kraju dana i sjeverozapadni. Najviše dnevne temperature zraka oko 31 stupanj. Lapad 26, Mokošica 27, Gorica 28, Župa i Cavtat 29, a Gruž i Gruda 30 stupnjeva. Mljet 24, Korčula i Trsteno 27, Lastovo 28, a Ploče, Ston i Metković 30 stupnjeva. Pretežno vrući sunčan bit će četvrtak. Vjetar slabi i umjeren jugozapadni i južni, na Jadranu umjereno na sjevernom dijelu i pojačano jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka između 20 i 25, a najveće dnevne od 31 do 33. U petak vrlo promjenjivo i nestabilno uz mjestimičnu kišu i grmljavinu, lokalno moguće i jače nevrijeme. Kiša će ponegdje izostati, vjerojatnije u dijelu Dalmacije. Na Jadranu će zapuhati sjeverozapadni vjetar, u petak u prvom dijelu dana i pojačan. Zbog daljnjeg porasta temperature zraka i umjerene opasnosti od toplinskog vala koja je prognozirana za dubrovačko područje za četvrtak i petak, biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. U takvim uvjetima savjetuje se odjevanje prozračne odjeće svjetlijih boja, redovita hidratacija te laganija prehrana. Na područje uz Jadran na raspoloženje meteoropata nepovoljan utjecaj može imati i južina. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja vijesti. Hvala vam na pozornosti. Do sutra. Lijep pozdrav!